Instalacije kakvima se u okviru projekta Urbane instalacije bave studenti sveučilišnog preddiplomskog studija likovne kulture su nekomercijalne forme urbane ulične umjetnosti. Dobro promišljeni mali projekti, čija je komunikacijska funkcija propitivanje vrlo širokog spektra tema koje se kreću od problema nečistoće gradskih ulica i zelenih površina, međuljudskih odnosa, odnosa jačih prema slabijima, recesije, korupcije, zapuštenosti i nevidljivosti gradskih prostora koji imaju status spomenika kulture, do suvislih podsjetnika o nezaustavljivom cikličkom obnavljanju života u kontrastu s čovjekovim nastojanjima kroćenja prirode. Pokušaj su skretanja pozornosti prolaznika na samo djelo i time na određeni problem na koji se djelom pokušava ukazati. Likovnim vokabularom studenti interpretiraju socijalne, ekonomske, prostorne, ekološke i opće ljudske probleme o kojima sami analitički promišljaju, te ih sintetiziraju u formi uličnih instalacija, koje su bile izložene u svibnju 2008., u lipnju 2009., u travnju 2010. te u travnju 2011. godine na javnim površinama grada Osijeka. Studenti likovne kulture Umjetničke akademije u Osijeku izišli su na gradske ulice kako bi široj javnosti predstavili što rade i kako promišljaju. Pri tome su pokazali osviještenost i osjetljivost na sadašnji trenutak, na aktualnu situaciju u društvu u kojem žive i njegove realnosti koje ih svakodnevno okružuju. Izlaskom iz zatvorenog galerijskog prostora i smještanjem studentskih radova u urbano okruženje na javne gradske površine, instalacije se predstavljaju širokom krugu publike i pokušaj su prenošenja ideje mladih autora njihovim osobnim vizualnim jezikom, koji hermetičnost umjetnosti, koja je prečesto sama sebi svrhom, želi zamijeniti dvosmjernom komunikacijskom funkcijom likovnog izričaja.